I veliki pozdrav, dragi moji. Kako ste mi ovog dana? Nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi. Evo nas ovdje u dječjoj sobi. Tražiš kvalitetan bicikl, električni romobil ili ti treba nešto od sportske opreme? Garmin Sartori ili Salomon Padike. Posjeti Mbike Shop, najveći outdoor shop u BiH. U dječjoj sobi, evo vidite kako se snimam ovdje na krevetu, upravo ste vidjeli i GPS navigaciju. Danas znači ide unboxing ove iste navigacije i veliki pozdrav za našeg Elvisa Čeranića, ja mislim da se preziva čovjek iz Slovenije, inače on je naručio GPS navigaciju, pa idemo da mu je malo postavimo, da postavimo postavke, kamionski režim, da napravimo, naštimamo i ujedno da još snimimo GPS navigaciju i naravno da pozdravimo naših sponzora Tehnoklik. Nažalost, Tehnoklik nema dostavu za van granica Bosne i Hercegovine, ali evo, Elvisu ću ja izaći u susret, tako da mogu i vama izaći u susret, ekipa, ako vam trebaju GPS navigacije, ili evo, na primjer, bilo šta iz Tehnoklik radnje, koja se nalazi u Sarajevu na stupu, a ne možete nešto da kupite, ako sam u mogućnosti da vam dostavim to isto, rado ću učiniti isto koji bratu Elvisu. Znači, da ne dužimo video, idemo lagano da otvorimo ovo. Račun nismo dobili zato što nismo platili navigaciju. Unutra otvaramo ovdje pred vama kutiju. Uvijek dobijete garanciju, garantni list dobijete. Garantni list sa pečetom Tehnokliksa i datumom kad je navigacija uzeta. Znači, uzeo sam navigaciju 5.9.23. ali evo, nisam je do sad i ovdje uvijek imate ovaj znak da je zabranjeno držati navigaciju uključenu u ove uređaje, jer se dešava kad palite vaš kamion, kamion povlači struju i onda opet dolazi do strujnog udara i na taj način se navigacija može pokvariti. Znači, to je garantni list, ja mislim da traje 24 mjeseca imate garancije, evo piše ovdje, 24 mjeseca imate garancije na istu navigaciju. Naime, navigacija je upakovana fino, kao što vidite, znači imate ovu foliju koja je napuhana sa zrakom, znači ako ispadne da se ne može oštetiti, onda druga folija u navigaciji ima, evo navigacije, 7-inčna navigacija, upalit ćemo je kasnije, nadam se da ima baterija, ali svako ima uz navigaciju, svi znate da dobijete nosač za navigaciju, dobijete punjač za istu, dobijete, ovo je isto nosač koji ide ovdje, koji ide tu, i dobijete jedan kabel, dodatni kabel koji je USB kabel, znači ako vam rikne ovaj kabel da imate rezervni kabel. Sad dobijete još i knjigu uputstva kako se koristi navigacija i šta ima, šta nema, i dobijete još praznu kutiju. Šala mala, naravno, ovo ćemo sve vratiti u kutiju i idemo da upalimo navigaciju. Ovdje trebam na prozor da budem kako bi mi navigacija uhvatila GPS. Držimo par sekundi i evo, navigacija se upala kao što vidite. Sad ću ja nju ostaviti ovdje na prozoru da ona traži GPS signal. Ovo je, ja mislim, prvo paljenje. Možda nije prvo je paljenje dok je kod mene. Evo, imate ovdje broj telefona ako vam treba od Tehnoklik radnje. Evo vidite, sad crna upala, vidim samo. Traži ovdje, vidite, traži GPS signal. Sad ću vam ostaviti dok ona ne uhvati GPS signal, pa ću vam onda snimati šta ćemo mi to sve odraditi ovdje na ovoj navigaciji, da vi vidite. Znači, još jednom, ako vam treba bilo šta od navigacija ili bilo šta od IT opreme iz radije Tehnoklik našeg sponzora, a niste u mogućnosti da kupite, mislim, ne, niste u mogućnosti, nego pošto Tehnoklik nema dostavu za zemlje van granica Bosne i Hercegovine, samo je dostava u Bosni i Hercegovini, možete naravno kontaktirati mene i uz dogovor sa mnom i s Tehnokliksom, naravno, mogu vam ja ponijeti, dostaviti, ali ako sam u tom pravcu, naravno, ne mogu ni ja svima izaći u susret, na primjer, ko živi kod Maribora ili blizu Maribora ili blizu Ljubljane, ako ja prolazim tu, ja to mogu vama dostaviti. Ili Hrvatska, znači Zagreb, to gdje idemo tuda, kuda se krećemo po Hrvatskoj, možemo se dogovoriti, možete i vi doći do onekle da preuzmete vaš artikl, naravno, te usluge svoje da vam ja dostavim, ne bi naplaćivao jer nemam potrebe da naplaćujem ništa. Ako mogu vam pomoći, pomoći ću rado, ako ne, šta je tu ekipa moja. Ja čekam još uvijek da ufati, malo je ovdje nezgodno, hoće li ufati, neće li ufati, ipak je ovo zgrada, jer ona uvijek hvata GPS odozgo, džaba što smo pored prozora, možda ćemo morati izaći napolje. Džaba što smo pored prozora, možda ćemo morati izaći napolje, ali ako izađemo napolje, odmah ćemo ufati signal, tako da ne gubimo vrijeme, odo ja da izađem napolje, jer neće ovdje tako lako ufati GPS signal. Odo da izađem gore napolje pa da vidimo, gore da ufatimo signal, pa vam se javljamo odozgo. Moram ovako sad staviti, idemo odmah ovdje izbor, ufatili smo ovdje, idemo na više, idemo postavke, zvuk upozorenja, nećemo hrvatski, stavit ćemo Natašu, nije Natašu, Nevenu, izvinjavam se, Nevenu ćemo mu staviti, napredne postavke, to mu ništa nećemo dirati, govorljivo, to ništa, postavke o brzini, nećemo to, zatraži vremensko čekanje, dobro, promet, to ništa, postavke rute, zadani post auto, umjesto zadani post kamion, evo vidite šta imate sve, znači možete za auto, za pješaka, za biciklistu, za hitnu, šta ima još, imate za bus, za taksi i zadani post kamiona. Idemo zadani post kamiona. Cestovno, brzo i jednostavno. Idemo jednostavno. Autocesta je uključena, to je uključeno i vraćamo nazad. To je to što treba da uradite na vašoj navigaciji. Evo, na primjer, sad ćemo ovdje uzeti, nađi adresu. Bosna, mi smo u Vogošći, sad ćemo reći Sarajevo. Ulicu ćemo reći Ive Andrića. Andrića i stavit ćemo broj 5, to je inače moja ulica u kojoj sam ja odrastao u Sarajevu na Alpašnom polju. Evo vidimo kuda će nas to voditi navigacija. Evo vidite kako to brzo ide, zadrži post kamiona, iz Vogošće autoputem do Sarajeva. Evo, samo da vidimo ovdje, dobro. Džemala Bijeća, tačno pred moju zgradu vas dovedi. Evo vidite ovdje lijeva, desna i tačno znači vas dovedi pred zgradu broj 5 ili je 3, nebitno, tu imate od 1 do 9, znači ide 1, 3, 5, 7 i 9, a vamo s ove strane vam je parni brojevi, ali to je nebitno. Uglavnom, samo trebam još da mu pojačam. Evo ovako. I onda će on sve svoje sam da radi. Evo nas, vratili smo se u kuću i upakujemo našu navigaciju. Ekipa moja, vraćamo je kako je bila. Opet ovo lijepo su je zaštitili, znači da se ne može razbiti, ekstra stvar, ovo koje je izmislio, svaka mu čast. Vraćamo u kutiju, navigačiju vraćamo isto, zatvaramo kutiju. I to je to, evo vidjeli ste kako se znači vrše postavke navigacije, da nemate problema sa navođenjem i s tim stvarima. Ko zna puteve može koristiti ovu opciju brzo, ali bolje je jednostavno. Bolje je jednostavno. Uglavnom, neću vas više zamarati, to će biti to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se video koliko toliko svidio i još jednom, ako želite, posjetite sponzora Tehnoklik i vidite šta ima sve on u ponudi za vas. Svako dobro i ugodan ostatak ovog predivnog dana i ćao!